Jesenska predvečerja su uvijek dobra motivacija za pripremanje suhih kolača ili keksića koje bismo mogli isprobati uz večernju kafu ili čaj dok se odmaramo. Uvijek kada dođu hladniji dani, vrući domaći hljeb često zamiriše iz naše kuhinje. Nedavno sam pronašla recept za integralne keksiće koje sam već odavno željela pripremiti, a danas je taj dan. Po receptu čašom oblikujemo keksiće, no izgleda da sam ja nešto krivo napravila jer sam keksiće morala oblikovati rukom. Pretpostavljam da imam višak nekog brašna, ali mislim da će i u ovom obliku biti savršeni ako uspiju. Dok se keksići budu pekli, iskoristit ću priliku da napravim jedan od prirodnih proizvoda za njegu kose po receptu jedne divne djevojke Ivone, poznatu kao Zlatokosa, čiju grupu i kanal od srca preporučujem, naročito njen poznati hronogram za kosu koji pratim već više od mjesec dana. Ono što sada pripremam je bomba šampon za rast kose, za čiju pripremu sam iskoristila ružmarin, cimet, klinčić i neki blagi šampon. Originalnu pripremu i odlične savjete potražite na Ivoninom kanalu. Nakon što sjedinim sve sastojke, ostavit ću ih 3 dana u frižideru, nekada promiješati, a nakon toga procijediti šampon natrag u bocu. Šampon ću koristiti svako pranje kose što je po hronogramu 2 puta sedmično, osim jednom u mjesecu kada nakon što napravim peeling tjemena sa tozom od kafe, kosu operem jakim šamponom. To je samo dio Ivoninog hronograma koji je zajedno sa dodatnom ishranom iznutra učinio da na mjestima gdje sam imala pečate bez kose počne rast nove kose. Osim ovog bomba šampona pripremit ću i domaću kremu od piskavice koju ću isto iskoristiti za njegu kose. Po Ivoninom receptu koristila sam pod rukom ugodno toplu destilovanu vodu i 2 kašike sjemena koje ću ostaviti preko noći, a sutradan izblendati.
Odlična je za rast, njegu tjemena i dužine kose. Može se koristiti prije pranja kose, ali sve savršenije objašnjeno potražite na Ivoninom kanalu. Večera, ali i novi integralni keksići su gotovi i jedva čekamo da ih isprobamo. Uz večeru Benjamin se sjetio pudinga koji bi bio odličan uz keksiće, pa je mama ispunila njegovu želju. Sljedeći dan momci su poželjeli palačinke pržene na ulju, a na obroku nam se pridružio i svekar. Miris palačinka me uvijek podsjeti na kuhinju iz djetinjstva kod moje mame, ali i kuhinju moje rahmetli svekrve. Mislim da ne postoji muška osoba koja ne voli palačinke. Došlo je vrijeme da izblendam piskavicu. Nakon što sam izblendala smjesu ću procijediti i čuvati u frižideru.
Kremu od piskavice možemo miješati sa hidratantnom maskom za kosu. Odlična je za masnu i tanku kosu, a dodatni Ivonin savjet je da stavimo obavezno vrećicu na kosu ako je koristimo sami. Može se stavljati i na lice jednom sedmično. Jedina loša stvar sa ovom kremom je da će vam kosa mirisati na juhu neko vrijeme. Ne mogu da se sjetim, ali mislim da je kod Ivone ova smjesa bila gušća, odakle i naziv krema od piskavice, no mislim da i ovakva obavi svoj zadatak. Jedan od sljedećih dana je bio idealan za ćevape. Danas je treći dan čuvanja u frižideru sastojaka za bomba šampon. Vrijeme je da ga procijedim i već je spreman za upotrebu. U međuvremenu je došlo vrijeme za pripremu večere na kojoj nam se pridružio svekar. Neki od narednih dana smo otišli kod našeg starog doma gdje živi svekar orezati ukrasno drveće i ruže. Dio orezanih reznica ćemo ponijeti kući kako bi razmnožili i u našem dvorištu neke vrste koje nemamo. Grm koji upravo orezujem nosi naziv vajgela i ima prekrasan cvat u proljeće. Osim njega orezat ću i prekrasni jasmin kao i ruže koje se nalaze u svekrvinom cvjetnjaku. Muž želi da imamo u našem dvorištu kod kuće vrste koje je njegova majka posadila ili razmnožila.
Po završetku posla popit ćemo kafu kod sveka, a nakon toga otići na brzinu kod moje mame u moj rodni kraj, pokupiti stalno rađajuće jagode, zelenu salatu i još jednu krasoticu vrtova koja nosi naziv glicinija ili plava kiša. Najbolje bi bilo u papir, ako imaš papira, prvo da ovako dođe ću pisati. Pazi malo prvi. I sad napiši tu roza. Narednih dana sam uspjela zabilježiti samo nešto kako bih podijelila sa vama, kao što je sadnja ovog bijelog luka kojeg nismo vidjeli pri vađenju, pa smo odlučili da ga rasporedimo ponovo, ko zna, možda i bude nešto od ovoga. Iako nemamo plastenik, pokušat ćemo i sa zelenom salatom na otvorenom i ispod balkona u posudama. Ako imate neku posebnu ideju za to, slobodno ostavite prijedlog u komentarima. Jagode i bijeli luk su posađeni. Čuvarkuća koju sam dobila kako bih sebi razmnožila za pripravak lijeka također. Jedino vlasac još uvijek nije pronašao svoje stalno mjesto u vrtu. Cvekla i celer čekaju svoje mjesto u teglama i zamrzivaču. Ovih dana smo sušilo prenijeli u drugi dio dvorišta, jer je na starom mjestu koje ste mogli vidjeti u prethodnim videima sunce izuzetno jako što uopće nije dobro za odjeću koja se suši na taj način. Miris krizantema je neodoljiv.
kako nama, tako i vrijednim pčelicama. Jesen je savršeno doba za vrtlarenje, vrijeme berbe, ali i sadnje. Stoga dobro pregledajte svoje dvorište, koje biljke su preživjele, a koje je potrebno ukloniti. Napravite plan kako biste napravili dobru pripremu za narednu sezonu. Kao što neki od vas znaju, naš dom volim da ukrasim buketima cvijeća shodno sezoni u kojoj se nalazimo, kao što su to ovi mali sa cvijećem iz našeg cvjetnjaka. Ponekada moj dom krase i buketi od dragih osoba, kao što je to ovaj koji sam dobila nedavno na poklon od prijateljice koja ima svoju cvjećaru već nekoliko godina. Stoga, ako vas put navede u malini rudarski gradić na obroncima planine Konjuh, Alma u svojoj ruži će vam pokazati kako se ponese ljubav, osmijeh i prijateljstvo u buketu.